Jeste li ikada razmišljali o tome kako emocije procvjetaju kada se približi velika utakmica? Eto, govorimo o derbiju koji tjera srce navijača Hajduka Splita da jače kuca. Ako se još niste pretplatili na kanal, sada je vrijeme, jer sigurno nećete htjeti propustiti što slijedi. Dakle, sjednite jer evo priče. Približavamo se onom posebnom danu. Znate koji? Veliki derbi. I naravno napetost je na vrhuncu. S naše strane navijači Hajduka odbrojavaju minute, dok su protivnici u Maksimiru fokusirani na svoju misiju osvajanja slave u Europskom proljeću. Sad, držite se. Ivan Pudar, onaj komentator kojeg svi znaju i koji nema dlake na jeziku, iznio je svoje mišljenje o klasiku. Rekao je, Hajduk je ovaj put favorit, pa je li to stvarno tako? On objašnjava da jest, ali s jednim uvjetom. Igrači Hajduka ne smiju izgubiti glavu i moraju igrati pametno. Pudar je čak spomenuo Vahida Halilhodžića, govoreći koliko je uspjeh u pojedinačnim dvobojima ključan. Nije samo stvar u agresivnosti, već u umjeću sukoba. Pudar je dotaknuo i jednu zanimljivu točku. Misli da Dinamo ima bogatiji sastav od Hajduka. Ali, pazite ovo, on nije baš upućen u zdravstveno stanje suparničkog tima, iako zna da nam nedostaju neki važni igrači poput Darija Melnjaka, Mihaela Žapera i Antonija Kalika. Sada dolazi dio koji izaziva jezu. Pudar misli da će biti veliki izazov pobijediti Dinamo u nedjelju. Žali zbog nedostatka Žapera, ističući kako se savršeno uklopio u igru Hajduka, jačajući obranu i dajući zamah napadu. Ali Hajduk ima asa u rukavu. Obranu. Pudar je uvjeren da će Ivan Lučić držati obranu dok obrana domaćina može pokleknuti. I za kraj ostavio je sve u iščekivanju rekavši da bi golmani mogli biti zvijezde utakmice i da, tko zna, klasik bi mogao završiti uzbudljivim 0:0. Dakle, prijatelju, ako ste ljubitelj nogometa i uzbuđenja, ostanite s nama i ne zaboravite lajkati i pretplatiti se na kanal za više vijesti i analiza iz svijeta nogometa. Bit će to zaista nevjerojatna utakmica.